Tjedan iza nas obilježilo je mnoštvo događaja od kojih svakako treba spomenuti zatvaranje dubrovačkih ljetnih igara, izložbu nadahnutu biblijskim ženama, okuse i mirise Italije pristigle u Lazarete u sklopu Italija Festa. Nažalost, tjedan iza nas obilježile su i prometne nesreće u kojima su dvije osobe smrtno stradale. Ali za pregled ovog tjedna započinjemo ipak malo lakšim temama. Nakon 47 festivalskih dana zatvorene su 66. Dubrovačke ljetne igre. Sama ceremonija počela je dodjelom nagrada Orlando za najbolja ostvarenja u dramskom i glazbenom programu. A ovogodišnji su dobitnici Nikola Bače za ulogu Vuka u Dubrovačkoj trilogiji i gudački kvartet Henschel. Program je nastavljen koncertom Sifonijskog orkestra HRT-a. Sama ceremonija zatvaranja bila je nešto drugačija nego inače. Izostalo je tradicionalno spuštanje zastave Libertas, a ravnateljica dramskog programa Dubrovačkih ljetnih igara, Mani Gotovac, objasnila je kako ona smatra da se zastava ne smije spustiti jer se time spušta i sloboda. Festival talijanskih delicija Italija Fest otvoren je u četvrtak u Lazaretima. 5 velikih štandova, 20 proizvođača, više od 100 raznih proizvoda i obilje vrhunskih domaćih talijanskih delicija moći će se kupiti sve do nedjelje 6. rujna u Lazaretima, svakim danom od 9 do 21 sat. Ciklus djela Dimitrija Popovića, Tri biblijske žene, predstavljen je u četvrtak u atriju Palače Sponza. Tri biblijske žene utjelovljuju krv, eros i svetost, obilježja velikog slikara, Magdalena, Judita i Salome, koje su autoru Popoviću bile inspiracija, utjelovile su tri suvremene žene, Dora Lipovčan, Petra Vrkljan i Severina. Prije samog otvorenja izložbe brojni okupljeni su imali prilike svjedočiti kazališno-plesnom performansu umjetnica Dore Lipovčan i Petre Japunčić, a izložba ostaje otvorena do 15. rujna ove godine. Tjedan iza nas, nažalost, obilježile su i neke crne brojke. U prometnoj nesreći koja se dogodila 24. kolovoza na državnoj cesti D8 u blizini mjesta Zaton Doli, smrtno je stradao 26-godišnji državljanin Slovačke. Samo 2 dana nakon ove prometne nesreće, ova prometnica odnijela je još jedan život. Pogrebno vozilo iz Slovačke koje je stiglo kako bi preuzelo tijelo poginulog 26-godišnjaka, sudarilo se s Fiat Unom u kojemu je 68-godišnjak iz Dubrovnika smrtno stradao. Također u petak 28. kolovoza na cesti između Grude i Ljute iz još uvijek nepoznatih razloga automobil je udario u grupu biciklista. U sudaru su ozlijeđena 3 biciklista te su prebačeni u opću bolnicu Dubrovnik. Nakon crnih vijesti pregled tjedna završavamo skoro pa sportskim vijestima. Nakon sjednice gradskog vijeća gradonačelnik Andro Vlahušić pozvao je okupljene novinare kako bi im još jednom pokazao kako bi to trebao izgledati novi lapacki stadion, iako datum raspisivanja natječaja nije poznat, kao ni investitor. Ipak do sada najveći interes pokazala je tvrtka Supernova iz Austrije.